SDP danas organizira okrugli stol oko Zakona o radu jer to smatramo u ovom trenutku jednim od najvažnijih političkih pitanja u Republici Hrvatskoj. Zakon o radu bi trebao osigurati veću zaštitu radnika, a ovaj zakon kojeg je vlada predložila to nažalost ne čini. Od platformskih radnika koji se loše tretiraju do činjenice da vlada ne želi poduzeti odlučne, konkretne korake koji bi trebali smanjiti rad na određeno vrijeme, pa do činjenice da iako najavljuju mjere za borbu protiv rada nedjeljom, to u Zakonu o radu ne vidimo. Brojne su stvari o kojima želimo razgovarati sa svim dionicima, prije svega sa sindikatima i sa ovog današnjeg okruglog stola uputiti snažnu poruku da su radnici u Republici Hrvatskoj zaslužili više i da je na nama koji se bavimo politikom da to osiguramo. Dakle, ključne ono što je ključno je problem sa platformskim radom, jer mi prije svega moramo shvatiti da su i platformski radnici radnici i kao takvi imaju pravo na istu zaštitu kao i svi drugi radnici u Republici Hrvatskoj, a ovaj zakon im to ne pruža. Dapače, tretira ih na način kojih u velikom broju situacija pretvara u suvremene robove. Nadalje, problem sa radom na određeno vrijeme gdje se putem iznimki za agencijske radnike u stvari otvara veliki prostor za manipulaciju. I konačno stvari kojih u ovom zakonu nema. Jedna od njih je pravo na isključenje, odnosno pravo radnika na slobodno vrijeme u kojem neće biti uznemiravani od strane poslodavaca, a bez da su za taj rad koji u stvari oni čine i u slobodno vrijeme adekvatno plaćeni. I činjenica da ovaj zakon ne tretira nedjelju, niti druge dodatke na plaću na adekvatan način. Vlada je prije nekoliko tjedana rekla i opet najavila da će se pitanje rada nedjeljom rješavati kroz zakon u trgovini. A ja postavljam pitanje šta je sa ostalim? Šta je sa ljudima koji rade u proizvodnji? Šta je sa ljudima koji rade u medijima? Šta je sa ljudima koji rade u ugostiteljstvu? Nemaju li oni ista prava kao i svi drugi radnici, pa i oni u trgovini? Ono što mi u SDP-u smatramo da bi bilo dobro rješenje je primijeniti pravila koja primjerice postoje za radnike u javnom sektoru. Pa ako radnici u javnom sektoru imaju dodatak na plaću za prekovremeni rad, ako imaju dodatak za rad u smjenama, rad noću, rad nedjeljom, rad blagdanima, onda je to nešto što moramo osigurati i radnicima u privatnom sektoru. Budući da je tek 1/5 onih koji rade u privatnom sektoru pokrivena kolektivnim ugovorom, očito je da dok se broj tih kolektivnih ugovora ne poveća, to mora biti riješeno Zakonom o radu. Svi radnici u Republici Hrvatskoj moraju imati ista prava, svi radnici u Republici Hrvatskoj moraju biti zaštićeni, sad nam je prilika da to napravimo. Ovo je samo još jedan pokazatelj kako vlada nema sustavnu politiku kada su strateške kompanije u pitanju. Najveći proizvođač hrane na području Republike Hrvatske, Fortenova, nemamo pojma koju preuzima, kako je do toga došlo, uopće nemamo u rukama konce tog procesa. I sad sličnu situaciju imamo u Petrokemiji u kojoj je država, kao što ste ispravno rekli, uložila ogromna sredstva. Bez mineralnih gnojiva nema proizvodnje hrane. Više puta smo čuli i od ljudi iz vladajuće koalicije, iako nikad ne nude rješenja, da nam je proljetna sjetva dovedena u pitanje. Ja se mogu samo nadati da se ovdje ne radi o još jednoj špekulaciji, ja se mogu samo nadati da ovdje se ne radi o investitoru koji želi kapitalizirati činjenicu da dobija trgovačko društvo u koje je vlada uložila silne milijune i ja se samo želim nadati da je vlada barem u kontaktu sa novim kupcem i da je sa njime dogovorila i osigurala da proizvodnja počne. To je posao vlade. Osigurati da se na području Republike Hrvatske proizvodi dovoljna količina hrane za nas. Znamo koliko su u tome neuspješni. U slučaju Fortenove, Lex Agrokor dolazi na naplatu. Brojne stvari na koje smo upozoravali sada dolaze na naplatu. Brojni problemi koji su postojali
novac koji se izvlačio preko onih lešinarskih fondova, sada vidimo kako su sva ona upozorenja po kojima smo sada već preko 5 godina govorili, u stvari bila na mjestu i sva ona obećanja i hvalisanja Andreja Plenkovića su rezultirala time da mi uopće nemamo pojma tko preuzima najvećeg proizvođača hrane na području Republike Hrvatske, a čak postoji ozbiljan rizik da će brojni ljudi koji su uključeni u taj proces na kraju završiti pod sankcijama i uopće ne znamo kakve će to posljedice imati po kompaniju. Situacija nije dobra, situacija je loša i pokazuje da okovi u kojima se Hrvatska nalazi, okovi koje je oko vrata stavio HDZ, su takvi da ona dok se oni ne razbiju ne može prodisati. S jedne strane imamo korupciju, imamo kriminal, kao što je bio slučaj sa Škugorom, deda Danetom u INI, gdje je otišla 1 milijarda kuna. S druge strane imamo potpunu nesposobnost, kao što je slučaj u Fortenovi. A možda i nešto više od toga. Prvo konkretno kad je riječ o planu vlade za kompaniju, očito je da su oni se nadali za uzimanju velikog udjela od strane mirovinskih fondova i među ostalo, sada se istražuje zašto su odustali, odnosno vama pa radi nadzor. Po vama je li da sam nadzor legitiman, da se ispita zašto su odustali, i drugo, bili vaša mirovina, bila po vama, trebala biti uložena u fondove? Naše mirovine u drugom stupu su zbog loše politike ove vlade i pritisaka koje već neko vrijeme radi na mirovinske fondove dovedeno u pitanje. Znamo da je vrijednost boda pala, a kada još tome pridodamo inflaciju, onda je velik dio naših sredstava, svih nas koji se nalazi u drugom stupu, ugrožen. Pritisak vlade da mirovinski fondovi ulažu novac ovdje ili ondje je potpuno neprihvatljiv. Potpuno neprihvatljiv. Mirovinski fondovi se trebaju brinuti prije svega o interesima onih čiji novac čuvaju. A to su radnice i radnici Hrvatske koji značajna sredstva svakoga mjeseca uplaćuju. Kad znamo da ljudi imaju desetke koji su tek počeli raditi ili stotine tisuća kuna na tim računima, onda je zabrinutost svih nas potpuno jasna. Politika koju vlada vodi prema mirovinama umirovljenicima je katastrofalna. Jedna stvar se očituje u ovome oko mirovinskih fondova, a druga, onome o čemu govorimo od početka godine. Mirovine će izgubiti na vrijednosti jer će ih inflacija pojesti. SDP je predložio izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju koje bi to trebale spriječiti. Vlada ih odbija provesti u praksi, rezultat će biti u tome da ono što su radnici primili u prvom mjesecu, možda će za koju kunu biti više u 12. ali će vrijediti manje, jer će inflacija taj iznos novca pojesti. Vlada ima rješenje, SDP ga je predložio, ja očekujem da će i ministar i premijer odgovoriti zašto to ne žele provesti u praksi i što su im umirovljenici Hrvatske skrivili da ih na ovaj način tretiraju. Evo još samo kako za kraj, predsjednik Milanović je najavio da 18. studenog neće biti u Vukovaru, nego u Škabrnji, je li to po vama na bilo koji način sporno, je li to rezultat ovih političkih teze između predsjednika vlade? 18. obilježavamo žrtvu Vukovara i Škabrnje. Tako se taj blagdan, ako ga uopće blagdanom i smijemo zvati, zove. To je dan kada se sjećamo žrtve i Vukovara i Škabrnje i apsolutno je legitimno da svatko od nas samostalno odluči da li će ove godine komemorirati u Vukovaru ili u Škabrnji. Ja ću biti u Vukovaru, predsjednik Republike odlučio biti u Škabrnji i ja ne vidim problem da je i u jednom i u drugom mjestu žrtva je, nažalost, bila i u Škabrnji i u Vukovaru i više nego legitimno pokloniti se tim ljudima koji su dali život za našu domovinu gdje god.